Recently in Deir el-Balah in Shuhada al-Aqsa. Trenutno smo u kampu Deir el-Balah, smještenom u stražnjem dvorištu bolnice Al-Aqsa. Ovo je područje sada izbjeglički kamp. U njemu se nalaze stotine hiljada raseljenih palestinskih porodica sa cijelog područja pojasa Gaze. Ovo su šatori u kojima su smješteni Palestinci. Ovo je samo najlon. Rekli su nam kako stalno dodaju nove slojeve kako bi se zaštitili od kiše. Nažalost, ne uspijevaju u tome. Rekli su nam da prokišnjava od jutra, od kada je počelo kišiti. Palestinska djeca hodaju bosa, nemaju zimsku odjeću. Ljudi nam govore da su evakuisani bez mogućnosti da ponesu odjeću ili bilo šta drugo. Jedna žena nam je rekla da je morala pobjeći u odjeći za molitvu, te kako je to jedina stvar koju ima najmanje 50 dana. Ovdje je poplavljeno, voda je posvuda. Ranije smo vidjeli porodicu koja je jela slatki krompir. Rekli su nam da je to jedina namirnica i jedini obrok koji imaju danas i da je to jedino čime mogu nahraniti djecu. Takva je situacija sada. Palestinci se ne pokušavaju zaštititi samo od zračnih udara, već se bore da pronađu hranu i daju sve od sebe da ugriju i sebe i djecu.